Karabantal je malo selo koje se nalazi u sjevernoj Španjolskoj blizu planina. A njegovo puno ime jest San Sebastian de Karabandal. Leži na 600 metara nadmorske visine, a udaljen je oko 100 km od glavnog grada. Selo je impresivno mirno i tiho. U predvečerju 18. lipnja 1961. četiri djevojčice su se igrale na rubu sela. To su bile Conchita Gonzalez, Maria Dolores, Jacinta Gonzalez i Maria Cruz Gonzalez. Maria Cruz je tada imala 11 godina, a ostale 12. I sve su potjecali siromašnih obitelji. Dok su se igrale, začule su jaku buku, kao grmljavina, i ispred sebe su ugledale sjajni lik Arkanđela Mihajla. On se pojavio ispred njih i sljedećeg dana na istom mjestu i objavio im kako će 2. srpnja vidjeti Gospu. To je bio početak događanja ukazanja u Karabandalu. Ta vijest se brzo proširila. 2. srpnja bila je nedjelja i selo se je napunilo ljudima. Došli su iz drugih selova i gradova. U 6 popodne djevojčice su otišle na mjestu i čekale ukazanje. Na iznenađenje svjetine one padoše k stazu. Pred njima se zaista pojavila Gospa koja je došla u pratnji dvojici anđela. Jedan je bio Arkanđeo Mihajl. A djevojčice su ovako opisale pojavu. Gospa je obučena u bijelu haljinu s plavim ogrtačem. Na glavi je kruna od blistavih zvijezda, ruke su joj vitke. U desnoj ruci drži smeđi škapular. Osim kad nosi dijeta Isusa u naručju. Kosa je podijeljena po sredini glave i tamno smeđa. Lice joj je dulje s finim nosom, lijepim ustima i malo tanjim usnama. Izgleda kao 18-godišnjakinja i prilično je visoka. Nitko nema glas tako lijep poput njezinog. Nijedna žena nije lijepa kao ona. Predstavljala se kao Gospa od Karmela. Povremeno bi vjetar pomrsio njenu kosu koja je dosezala do struka. Djevojčice su pričale s njom sve što su mogle. Pričale su joj zadacima i odlastima na pašnjake, a Gospa se smiješila. Gospa mi otkrila kako želi da se odnose prema njoj. Evo što im je rekla. Prema meni se ponašajte kao djeca prema svojoj majci kojoj sve govorite. I kao djeca koja se raduju kad vide majku koju nisu vidjeli neko vrijeme. Nakon ovoga prvog slijedila su i druga ukazanja, a trajala su tijekom 1961. do 1962. Gospa se ukazivala i nekoliko puta tjedno. A evo poruke od 19. lipnja 1962. Gospa je rekla: Djevica nam je rekla da mi uopće ne očekujemo kaznu zato što nismo poslušali njenu prvu poruku i usput živimo kao da kazne neće biti. Ali kazna će ipak doći, budući da se svijet nije promijenio. Ovo već 2. put danas na to upozorava. 23. lipnja 1962. Gospa govori: Svijet nastavlja po starom, u stvari uopće se ne mijenja. Samo nekolicina će vidjeti Boga. Njih je malo, tako da to stvara veliku tugu Gospi. Kakva šteta da se to ne mijenja. Gospa je rekla da će kazna doći ako se svijet ne promijeni. Čaša je već puna. Kako je Gospa strašno bila tužna, premda nam nije dozvolila da ju tako vidimo potpuno. Puno nas voli, a trpi sama. Tako je dobra. Budite dobri prema svima tako da ona postane sretna majka. Rekla nam je da dobri mole za zle. Molimo se Bogu za one koji ga ne poznaju. Budite dobri prema svima. A ovo je snažna poruka od 18. lipnja 1965. Budući moja poruka od 18. listopada nije shvaćena ozbiljno, niti je razglašena po svijetu, kažem vam da je ovo posljednja poruka. Prije je čaša bila puna, a sad se preljeva. Mnogi kardinali,
biskupi i svećenici su na putu osude i za sobom odvode mnoge duše. Euharistiji se daje sve manje i manje pažnje i časti. Moramo izbjegavati Božji gnjev našim vlastitim naporima. Ako iskrena srca zatražite oproštenje, Bog će vam oprostiti. To sam ja, vaša majka, koja vam posredovanjem Arkanđela Mihajla želi reći da se popravite, da ste već u zadnjem opominjanju, da vas jako volim i ne želim vaše stradanje. Iskreno nas zamolite i mi ćemo vas slišati. Morate činiti više pokore i žrtve. Često mislite na muku Isusovu. Ovo su izjave vidjelica o upozorenju kazni i događajima koji će doći na svijet. Conchita Gonzalez je rekla: "To upozorenje će biti kao sudar dvaju zvijezda koje će proizvesti grmljavinu i jako svjetlo, ali neće izazvati materijalne štete niti štete ljudima, ali to je strašno. To će biti kao vatra. Neće nas sažeći, ali ćemo osjetiti fizički i duhovno. Upozorenje će biti korekcija savjesti svijeta. Upozorenja se treba bojati. Tisuću je puta gore od zemljotresa. Da ne poznajem kaznu koja će doći, rekla bih vam da je upozorenje nešto najstrašnije. Sve nacije, svi ljudi će jednako osjetiti, nitko neće umaći. Čak da se sakrijete u sobu, zatvorite prozore i vrata, ipak ćete to vidjeti i osjetiti, a nevjernici će osjetiti i znati što je strah Božji. Oni koji ne priznaju Krista, isto će vjerovati da je upozorenje od Boga. Bilo bi bolje umrijeti nego iskusiti 5 minuta onoga što nas čeka. Svi ćemo različito iskusiti upozorenje, jer će ono ovisiti o našoj savjesti. Biće vrlo osobno, zato će svatko za sebe reagirati na to, jer su vaši grijesi različiti od mojih. To će biti kao unutarnji osjećaj žalosti i boli što smo vrijedili Boga. Bog će nam pomoći da jasno vidimo zlo koje smo mu učinili, kao sva zla koja smo učinili općenito. Bog će pomoći da osjetimo bol duše, jer kada nešto učinimo krivo, često samo usnama molimo za oproštenje, ali sad će nam on pomoći da to oproštenje duboko i osjetimo. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati do vijeka. Amen, aleluja. It's time.